Ja došao sam na njene vrata, da joj kažem baš šta odnosi. Jer nitko nije znao sakricu Žekovarina. Jer nitko nije znao sakricu Žekovarina. A malo se kako učinala. Na samom smo kraju. Bilo nam je lijepo večera sa vama. Kao uvijek kada dođemo ovdje u Kanadu. Oštajte nam u zdravlju i veselju. Da i sljedeći puta kad vas sretnemo, da vas nađemo ovako lijepo raspoložene, raspevane i zaljubljene. Možda nam dođete ovo ljeto na naš Jadran. Ovo društvo gore na balkonu jer smo i dobre volje večeras. Jedino što ove noći možete učiniti za nas, da skupimo još malo snage i sve grla zapijamo zajedno. Aja!